Kupreški radio. Vijesti. Poštovanje cijenjeni slušatelji, u vijestima Kupreškog radija poslušajte. Terorist iz Brisela umro je u bolnici, vijest potvrdila ministrica. Usvojiti zakon o sudovima Bosne i Hercegovine i Ustavnom sudu bez stranih sudaca. Nikšić, odajem priznanje partnerima, pokazali su spremnost za odustajanje od nekih odluka zbog EU reformi. Šef izraelske sigurnosne službe, ja sam kriv za upad Hamasa. Napadač osumnjičen za ubojstvo dvojice švedskih navijača i ranjavanje vozača u Briselu, ustrijeljen je i ubijen u četvrti Šajerbek, potvrdila je ministrica unutarnjih poslova Belgije. Prenosi AP, federalno tužiteljstvo potvrdilo je da je osumnjičenik kojeg je policija ustrijelila doista bio počinitelj pucnjave prethodne noći. Počinitelj sinoćnje pucnjave je identificiran i preminuo, rečeno je. Podsjetimo, dvije su osobe sinoć ubijene, a jedna je ranjena u pucnjavi u Briselu, potvrdio je novinarima glasnogovornik belgijskog federalnog tužitelja. Dvojica jučer ubijenih su švedski navijači. Bili su u dresovima švedske nogometne reprezentacije koja je sinoć igrala protiv Belgije u kvalifikacijskoj utakmici za Euro 2024. No utakmica je zbog napada prekinuta na poluvremenu. I treća ranjena osoba je švedski državljanin, a ne taksist kako se pisalo ranije. On je u teškom stanju u bolnici. Glavno vijeće Hrvatskog narodnog sabora u Mostaru je održalo svoju četvrtu redovitu sjednicu. Nakon izvješća o aktivnostima svih odjela, središnja tema sjednice su, kako prenosi Hrvatski medijski servis, bile zakonodavne aktivnosti iz oblasti pravosuđa kao i prezentacija stanja u ovoj oblasti. Voditelj odjela za ustavno-pravna pitanja i ministar pravde Davor Bunoza je iscrpno izvijestio glavno vijeće HNS-a o aktivnostima koje se provode u ovoj oblasti. HNS poziva na nastavak pravosudnih reformi u Bosni i Hercegovini pozdravljajući sva djelovanja u cilju nastojanja postizanja kompromisnih rješenja za što brže ispunjavanje EU prioriteta. Jedno od takvih rješenja je i nedavno usvajanje izmjena i dopuna zakona o Visokom sudbenom tužiteljskom vijeću Bosne i Hercegovine. Potrebno je nastaviti usvajanje i ostalih zakona iz oblasti pravosuđa koji predstavljaju prioritete postavljene pred Bosnom i Hercegovinom na putu ka punopravnom članstvu u Europskoj uniji. Potrebno je usvojiti zakon o sudovima Bosne i Hercegovine i propise koji se odnose na Ustavni sud u cilju reforme Ustavnog suda i reguliranja statusa međunarodnih sudaca u Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine. Nakon sastanka državne koalicije u istočnom Sarajevu, lideri SNSD-a, HDZ-a i SDP-a su se obratili javnosti, a Nermin Nikšić je poručio kako su svi danas pokazali spremnost da odustanu od svojih političkih odluka zarad EU reformi. Nikšić je kazao da je zadovoljan atmosferom sa sastanka s obzirom na to da su stavovi o važnim zakonima približeni. Već smo ranije uspostavili praksu da razgovaramo i o stvarima o kojima se ne slažemo, pa da onda probamo približavati stavove, rekao je Nikšić. Kazao je da je riječ o zakonu o sudovima Bosne i Hercegovine i zakonu o pranju novca, za koje očekuje da će biti usvojeni do kraja mjeseca. Ronen Bar, šef Shin Beta izraelske službe nacionalne sigurnosti, preuzeo je odgovornost za neuspjehe koji su doveli do Hamasovog masakra. On je to učinio nakon načelnika stožera IDF-a, viših zapovjednika IDF-a i čelnika Vijeća za nacionalnu sigurnost. Netanyahu i Gallant to još nisu učinili, piše Haaretz. U pismu zaposlenicima Bar je naveo da je nedostatak upozorenja za napad Hamasa njegova odgovornost. Unatoč nizu radnji koje smo poduzeli u subotu,
nismo uspjeli osigurati da osujetimo napad. Kao čelnik organizacije, odgovornost za ovo pada na mene, napisao je. Bit će vremena za istrage, trenutno smo u ratu, dodao je. Slušali ste vijesti Kupreškog radija.